Pozdrav dragi ljudi, ja sam Mare Miletić, Isus i tebe danas pita što ti kažeš tko sam ja. Moja espresa, popio mi 6 na dan. Nekad i više. Ljudi, znate šta, jedno krucijalno pitanje. Jeste bili jučer na misiji? Niste, znate ono, ako neće... kako ono kažu, brdo Muhamedu, ako neće Muhamed brdo, oće brdo Muhamedu, pa tako ja s vama. Moram priznati da sam ono malo umoran, zbrejkan, jučer je bila nedjelja, dan gospodnji, cijeli dan sam bio ono šov totalni, ujutro obitelj, sveta misa, bili smo na ređenju velečasnog Josipa Pendea, predivno je bilo. I ljudi, predivno, šta sam rekao, ređenje, ne Marine, o Bože, okej. Okay. Jučer smo bili na mladoj emisiji velečasnog Ivana Pendea, predivno je bilo, predivno. Znate ono kada ste na svetoj emisiji i gledate autentičnog sina crkve i ono, go for it, mladi velečasni Pende, predivno je bilo gledati svetog mladog svećenika, svetog naravno u pogledu nastojanja, izgaranja. Znate ono, svećenik vam govori na kraju, ono, plače, pa to je to, to se traži, emocije se tražu, ali traži se nepatvoren život. I bravo, velečasni Josipe, imaš predivnu priču iza sebe, Bog te pozvao sve te svećenike, drž se, ustraj, ne daj se i samo naprijed, a meni stvarno je bila jedna od ljepših mladih misa na kojima sam bio, a bio sam ih na podosta i neka te Bog blagoslovi, ustraj, ustraj dalje. Onda sam došao s mlade mise, naravno, kao pravilo, đak išao trčati, strčao šesticu, pripremio vam sve, znate kako fantastično, ono, GoPro, video, sve, stavio mikrofon, lijevo, desno i neki, ono, audio krivo uključim, snimim sve i dođem doma, kliknem, a ona, ništa, ja pričam ovako. A ono, nema ništa nada od zvuka, kažem, Bože, dragi, ono, čovječe, koliko truda, koliko puta se trudiš, ono, full, a ono, ništa, ali okej, okay, Bogu hvala, sve ono, sve ugradimo u žrtvu i neka tako bude. Onda sam danas tražio neke vidice male za taj star što mi je otišlo od GoPro-a, taj metalni, pa bla, bla, pa sam to nešto sve našao, bio u školi od 8:30 do 1, došao doma i ono s obitelji i onda jedno 3,5 sata ono pilio s motorkom drva, skršio sam se totalno, sad snimam moj vlog pa jurim brzo na skaute i ono kaos totalno, ne, ali Bogu hvala drago na svom izgaranju i dobro je to, Bogu hvala da smo tu. Jučer sam snimio isto fantastičan vlog sa Don Damiro, to sam zaboravio reći, jedno 2 sata smo bili skupa i dobar je Don Stojić, dobar je, čvrst je, snažan je, kršćanski je, vađoski, radikalan i takav treba biti, od mlakosti se umire, od labavosti ništa, tako da Don Damir je ono samo ustraj, ne daj se momče i to je to za Isusa i za crkvu. Jučerašnje evanđelje mi je jako zanimljivo i htio bi nešto o njemu progovoriti, može, ajmo ga poslušati. Dok jedno molio na osamljenom mjestu i s njim bili samo njegovi učenici, upita ih, za koga me drže ljudi? Jedni za Ivana Krstitelja odgovore, drugi za Iliju, treći za jednog od starih proroka koji uskrsnu. A za koga me vi držite? Zapita na to njih. Za Božijeg Mesiju, odgovori Petar. Tada im strogo zapovedi da to nikome ne kazuju. I nadoda da sin čovječi mora mnogo trpjeti, da će ga starješine glavari svećenički književnici odbaciti, da će biti ubijen i da će uskrsnuti treći dan. Zatim reče svima, ako tko hoće ići sa mnom, neka se odreče samog sebe, neka svaki dan uzme križ svoj i neka me slijedi, jer tko hoće spasiti svoj život, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj radi mene, spasit će ga. Što koristi čovjeku ako cijeli svijet dobije, a sam sebe izgubi ili se upropasti? Tko se postidi mene i mojih riječi, toga će se sin čovječi postidjeti kada dođe u slavi svoj i u slavi očevoj i svetih anđela. Dragi prijatelju, ono, dragi ljudi, je fantastično evanđelje. Čovječe, Bog postavlja to pitanje tebi, isto tako meni, naravno, od sebe uvijek idem. Što ti kaže, tko sam ja? Što ti kažeš, čovječe, ej, tko sam ja? Tko je Isus Krist za tebe?
kako možeš reći ono Isus je za mene Bog, a onda ponašaš se kao da Boga nikada nisi upoznao? Kako možeš reći Isus Krist je za mene pravi Bog, a onda ono živiš kao da si poganin? Kako možeš reći ono Isus Krist je za mene Bog, a ne opraštaš drugim ljudima, živiš u bludu, varaš ženu, varaš djevojku, seksaš se prije braka, drogiraš se, ej čovječe, pa jesi li ti normalan? Pa jesi li ti normalan? Zar ne znaš? Isus Krist je rekao, tebi ovo luđaštvo, tek ćeš vidjeti luđaštvo kad odeš lica ove zemlje. Isus Krist je rekao, svako koljeno pašće nice predame i položit će račun za svoj život. Hej, to je riječ spasitelja, to je riječ svetog pisma, to je riječ spasitelja čovječe. Hej, kako živiš? Zar ne znaš? Evo, tamo već je izabran trenutak kada će Bog i tebe i mene i svih nas pozvati sa lica ove zemlje da položimo račun za svoj život. Hej čovječe, Isus tebe danas pita, tko sam ja za tebe? Tko sam ja za tebe? Zašto si dopuštamo da više volimo pare ovoga svijeta nego Boga? Isus ovdje kaže, ful je jasan, što ti vrijedi ako čitav svijet zadobiješ, a život svoj izgubiš? Kako ti živiš čovječe? Kako živiš ti? Živiš li ti na način da si spreman izgubiti cijeli svijet, a život zadobiti, ili živiš na način da si spreman sve dobiti u ovome svijetu, a izgubiti vječni život? Koje li ludosti? Koje li ludosti čovječe i čovječice? Koje li ludosti da više voliš raspadljivo i da više žudiš za močvarom i baruštinom ovoga svijeta, bez obzira koliko ona sjajna bila? A znaš, duboko u sebi ti znaš, evo još malo i dolazi trenutak. Bog će doći i pitat će me, hej, kako si živio čovječe? Znate šta, ove fore koje neki ono prodaju u maglu, pa ono, naš Bog i pa da, sve će, pa naravno da je Bog milosrđan, ali Bog nije glupan. Pa naravno da je Bog milosrđan, ali oprostite, pa Isus je rekao, da nisam došao, da nisam govorio, vi ne biste imali grijeha. Ali zato jer sam došao, jer sam govorio, nećete imati opravdanje za grijehe svoje. Hej čovječe, pa valjda vam netko mora doći i reći, ne možete živjeti u grijehu. Hej, hej kršćani, još ako se ne ispovjedate, pa li vi znate šta će se dogoditi s vama? Mislim, ono, joj Marine, ti si luđaka, šta da vam kažem, ono, ja radije izabirem, ne znam, ono, proglasite me svi luđakom, ali da ostanem blizu svom gospodinu Isusu Kristu. Nekako mi je to puno sigurnije nego da mi svi ono plješćete, bravo Marine, bravo, da me mazite, kako si dobar, kako si dobar. Onda kad umrem da Isus dođe i kaže, šta je frende, šta je, a? Šta je čovječe, kako si živio? Uvlačio si se u dupad drugima umjesto da si mene ljubio, da si meni bio vjeran. Naravno da mi volimo svakog čovjeka, bez obzira na njegove slabosti. Ali mi kršćani, mi ne volimo grijeh, dragi prijatelju. Mi nikad nismo voljeli grijeh. Na današnji dan, ako se ne varam, slavimo i rođenje Ivana Krstitelja. Znate šta je s njim bilo? Pa jel znate šta je bilo s njim? Ivan Krstitelj, a? Koji je Ivan Krstitelj bio faca, e? Pa on je, bam! Ostoje bez glave, zato jer je volio Isusa. Koji je to bio lik, ono, hrabar i snažan za Isusa Krista svog, za Boga svog, za gospodina. I koliko nama danas nedostaju baš te face, zar ne? Da mi Bog prosti u crkvi našoj i među laicima i suge, baš ono, čovječe, ono, face. Ima ih, ne smijemo generalizirati. Ali Ivan Krstitelj je bio lik koji je toliko ljubio Boga da je bio spreman ostati i bez svoje glave, radije nego li izdati vrednote, izdati Boga. Došao je i rekao jednom kralju, slušaj majstore, ne možeš tako živjeti, ne možeš uzimati ženu svome bratu, ne možeš živjeti u bludu, ne možeš. I onda je ono maca zaplesala i naravno kralju ono zamantala glavu, kad god ne razmišljaš s pravom glavom, to se dogodi. I onda daću ti sve što želiš, sve što želiš, sve što želiš. Daj mi glavu Ivana Krstitelja na pladnju. I Ivan Krstitelj je ostao bez svoje glave, zato jer je volio istinu, ljubio istinu više od svog života. Kakvi smo mi danas? Mi ono, znate one priče, nemam pojma, ono, na primjer neki mladić, student, i onda dođe i upozna neku ono full komada, neku zgodnu curu, totalno,
I onda ono, druže se malo, zaljubi se, kemija se dogodi u zraku, ono, wow, kemijica, bla bla. I onda ono, nađu se negdje na kafe i onda kaže njemu komad, kao, ej, Filipe, sutra idemo na kavu, ono, u nedjelju, oko 10, pa onda u džir. A Filip kaže, aha, super, znaš šta, ja sam mislio ovaj, ić na misu, ono, i to, nedjelja i to. A njemu ovaj komad, Filipe, što stvarno, što si ti jedan od tih nazadnih, što ti ideš u crkvu, ono, što ti ideš u crkvu. A Filip ovako, ma ne, aj, ništa, sve si krivo skužila, ma koja crkva, daj, koja još ide u crkvu, čovječe, šta ti je, ja nonu svoju, babu, baku, jeli, ja nonu svoju moram pejat ova crikvu, ono, nju furam u crkvu, koja crkva, šta će ti crkva, daj, molim te, jeli, a Isus, ono, pa jel u današnjem evanđelju, ako se ne varam, ili u čerašnjem, okej, okay, nema veze, ali evo, čita svaki dan Bibliju pa mi se sve pomiješa, ali Bogu hvala. A Isus kaže, šta ti vrijedi, čita svijet zadobiješ, a život svoj izgubiš. A dragi prijatelji, šta ti vrijedi? A mi danas kako mi živimo? Mi bi izdali Isusa za, mi smijevamo judo, ono, za šaku srebrnjaka, ovo ono. A mi danas, neki komad ovako da ti namigne i kaže u nedjelju koja misa, ne više postanemo pogani odmah isti čas. Bravo svima vama koji ste izuzetci, svima vama koji ste hrabri, koji ste na liniji. Tako da imamo se itekako ugledati u svece jer nam pokazuju da se može unatoč i usprkos i da možemo biti vjerni. I nas potiču danas, daj čovječe, ono, odvaži se, budi hrabar, Bog ne trpi mlakonje, knjiga otkrivenja. Pa čitajte malo Bibliju, čovječe, ono dođe i kaže, poznam tvoja djela, niti si studen, niti vruć. O, kad bi barem bio studen ili vruć, ali zato jer si mlak, ni studen ni vruć, povratit ću te iz usta svojih u ogan vječni. Pa evo, neka nam Bog dragi da snage da više ljubimo Boga nego li ljude oko nas, da više ljubimo Boga nego ovaj svijet i da znamo da bismo se trebali ugledati u sve te face, baš ono face koji su toliko ljubili Boga da su bili spremni dati svoj život za njega. A s druge strane, baš radi toga, oni su danas sigurni, znate gdje, u stanovima nebeskog Jeruzalema. Gdje ćemo ja i ti, prijatelju? A? Šta mi ljubimo? Koga ljubimo? Karijeru, pare, stolice, moć, skupocjene predmete? Gdje ćemo ja i ti, brate i sestro, hej, pa to je pitanje svih pitanja. Pa nije pitanje hoću li imat kuću na 3 kata, bazer, motor, hoće li mi ono zgodni komadi, ono tekst, to no, wow, kako si fora, pa nije to pitanje. Pitanje svih pitanja je kako živiš, prijatelju, i ti koji si upoznao Isusa Krista, koji si upoznao, jesi li svjestan da je Bog rekao kome više dano od njega će se više tražiti? Jesi li svjestan da imaš svo blago ovoga svijeta u svojim rukama? A to su sakramenti, to je sakramentalni život, to su darovi Duha Svetoga. Hej, jesi li svjestan kako živimo, ja i ti, svaki dan se trebamo to pitati. Kako živimo, ko je naš gospodar? Je li Krist naš kralj? Ili imamo više tih kraljeva kojima se uvlačimo guzice, da prostite. Pa evo, dragi prijatelji, Isus i tebe pita, tko sam ja za tebe? Tko sam ja u tvom životu? Ako odgovorimo dobro na to pitanje, onda se sve mijenja. Onda se sve mijenja. I okay? Hvala svima koji ste me pratili, koji ste se pretplatili na moj YouTube kanal. Ako niste, napravite to. Neka se širi istina evanđelja na moderan način, kao što je rekao sveti Ivan Pavao II, stare istine navještati u novom ruhu. Naravno, živimo u 2019. godini. Hvala vam svima, dragi prijatelji. Ono, držite mi se, ne dajte se. I znate šta? Ono, šta će vam televizija? Imate moj YouTube kanal. Ok, Bog ljudi.